Konstituirajuća sjednica Federalnog doma naroda počela je sa 5,5 sati kašnjenja. Čekala se odluka Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine, a na žalbu na odluku Centralne izborne komisije koju je dostavio opunomoćenik zastupnika Skupštine kantona Sarajevo, Rasima Smajića, Harisa Plehe i Nermina Bjelaka. Sjednicu prati kolega Kenan Ćosić. Kenane, još jednom lijep pozdrav. Evo, i nakon ovog višesatnog čekanja na početak sjednice, ona je počela, uslijedila i pauza odmah ubrzo nakon toga. Međutim, dobra vijest jeste da je Dom naroda Federacije konstituisan. Tako je, Dom naroda federalnog parlamenta je konstituiran nakon te pauze o kojoj smo evo i pričali od nekih 5,5 sati zbog čekanja te odluke Apelacionog suda Vijeća Bosne i Hercegovine. Delegati su primili mandate, položili zakletvu, a nakon toga data je pauza od evo nekih pola sata kako bi se konstituisala radna tijela u svakom od klubova ponaosob. Ono što se očekuje u nastavku je izbor rukovodstva Doma naroda, zatim izbor rukovodstva Federacije te glasanje o odluci o privremenom finansiranju. Ali evo, da ne bismo dužili, jedan od učesnika aktivnih svega ovoga danas bit će i gospodin Marinko Čavara, potpredsjednik HDZ-a i kandidat za predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Dobro večer. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, vaša očekivanja, može li se dobiti rukovodstvo Federacije večeras? Evo, mi očekujemo, radimo da dobijemo rukovodstvo i domova i izaslanike za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i da dobijemo, evo da kažemo, šefa izvršne vlasti i potpredsjednike federacije, kako bi, evo, nakon tri mjeseca od izbora, evo, nekih tri dana više od izbora sami, implementirali volju građana koji su iskazali na izborima protekle godine. Da, evo, pojavljuju se određeni, nazovimo ih, problemi kada je u pitanju klub Srba ovdje u Domu naroda. Jučer barem nije bilo većine koja bi mogla predložiti i potvrditi potpredsjednika iz reda srpskog naroda. Imate li vi kakva saznanja i hoće li gospodin Slobodan Šoja, kojeg je Demokratska fronta predložila, imati većinu u klubu za mjesto potpredsjednika federacije? Ustav Federacije Bosne i Hercegovine jasno kaže da je potrebna najmanje jedna trećina od izabranih izaslanika u svakom klubu konstitutivnih naroda. S obzirom da imamo izabranih 13 u klubu Srba, znači jasno je koliko je to najmanje jedna trećina. S druge strane, jasno je da će iz kluba Bošnjaka biti prijedlog po prijedlogu SDA, da će iz kluba Hrvata, s obzirom da mi imamo 17, imamo 13 izaslanika, da će to biti prijedlog HDZ-a, evo kako ste rekli, to sam do sad predlogu ja. I evo vidjet ćemo, znači, nakon ove sjednice, konstituirajuće sjednice kluba sva tri konstitutivna naroda, trebamo dobiti prijedloge i za rukovodstvo doma, za predsjednike i potpredsjednike federacije, sukladno ustavu i zakonu, i trebamo dobiti liste kandidata za izbor izaslanika u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Evo, mi očekujemo nakon ove stanke koje smo imali danas, zbog evo zadržavanja žalbi koje su utvrđene od strane Vijeća za žalbe suda Bosne i Hercegovine kao neutemeljene, neosnovane, i evo tog smo izgubili previše vremena, pa smo došli u večernje sate da tražimo rješenja. Evo, ono što je neophodno je iz više razloga, s obzirom da vlada federacije koja je dobila negativnu ocjenu na izborima, pokušava da kažem na sve pozicije gdje je to moguće postaviti svoje kadre, što jasno pokazuje onaj osnovni cilj što su u početku imali, da to nije bila programska nikakva koalicija koja je uspostavljena ustavno zakonito, nego samo foteljaška koalicija koja želila da udomi sve one koji su bili bliski tim političkim strankama. Hvala lijepo. Dakle, evo, pošto je ovdje velika gužva, sačekat ćemo samo da nam se pridruži gospodin Goran Akšamija, delegat u klubu Bošnjaka ispred Demokratske fronte, koji će nam možda moći nešto više reći kada je u pitanju podrška kandidatu iz Demokratske fronte. Dobro večer, idemo uživo u programu smo, gospodine Akšamija. Evo, ono što se postavlja kao pitanje jeste hoće li Demokratska fronta imati potpredsjednika federacije? Pa, ja se nadam da hoće. Naravno, moramo sačekati rezultate glasanja. Mi imamo svog kandidata iz reda srpskog naroda, pa ćemo da vidimo, to je gospodin Slobodan Šoja. Naravno, slijedi glasanje koje će se pokazati. Da, evo, jučer je bila informacija da SDP, koji ima 6 delegata u klubu Srba, neće podržati. Pretpostavlja se da neće ni SNSD. Da li ima nekih novih naznaka i da li vi raspolažete informacijama, postoji li većina? Pa da vam kažem, ne raspolažem sad informacijama, mislim, to ćemo naravno vidjeti, kao što sam već čekao poslije glasanja, jer drugih informacija ja, da kažem, iskreno nemam.
Da, evo, došli ste i sa sjednice kluba Bošnjaka. Šta su rezultati sjednice, je li okončana? Pa ništa, formiran je klub Bošnjaka i naravno imenovan je predsjednik i potpredsjednik. Dogovorili smo se dalju suradnju koja treba da ide, jeli, u interesu svih građana Bosne i Hercegovine, svih glasača, i da se napokon nešto pokuša napraviti, dogovoriti na svim nivoima vlasti. Samo nam kratko recite ko je predsjednik, ko potpredsjednik kluba? Pa evo, da kažem, potpredsjednik kluba sam ja, a predsjednik kluba je gospodin Jasen Kutufekčić. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Dakle, evo, mi ostajemo ovdje da pratimo nastavak sjednice Doma naroda federalnog parlamenta koja treba početi nekako u svakom trenutku. Dakle, ostalo je još rukovodstvo Doma naroda, rukovodstvo federacije, dakle predsjednik i dva potpredsjednika, i da se donese odluka o, dakle, privremenom finansiranju u federaciji koju je već donio zastupnički dom. Ovdje pored nas je gospodin Akšamija koji ima još nešto da kaže, pa ja ću ga samo zamoliti da uđe u kadar. Ja sam napredao mali lapsus, gospodin Osman Čačić je predsjednik kluba Bošnjaka. E, hvala vam lijepo. Tako. Dakle, evo, živi je program, tako da je puno te neke trke i svega što se dešava, a ukoliko iz studija nema pitanja za večera stojku. Hvala lijepo, bio to kolega Kenan Ćosić koji prati zasjedanje Federalnog doma naroda.